Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Najprije čestitam dan državnosti svim građanima Republike Hrvatske, svim Hrvatima. Isto tako i Luki Modriću na petoj Ligi prvaka. Nešto sjajno. 10 godina za redom Hrvat uzima Ligu prvaka. Mislim da je to za Hrvatsku, za hrvatski nogomet fantastično. Čestitam Hajduku na svojom kupu i svim našim reprezentativcima koji su ove godine osvojili trofeje u svojim klubovima. Imamo puno tih lijepih stvari. Danas počinju pripreme za ove 4 utakmice. Od onoga prvoga popisa kako smo imali, nažalost, otpao je Perišić zbog ozljede u klubu. Žao mi je, šteta, možda je on bio igrač koji je bio u najboljoj formi od svih od naših reprezentativaca. Ali sad je najvažnije da Ivan se oporavi, da ozdravi, da zaliječe ozljedu i da bude spreman za prvenstvo. Još se pojavili problemi sa Musom, koji je nažalost bolestan i mislim da će on isto tako otpasti. Od našemu dijagnozu, mislim da on ima problem i neće doći na okupljanje, tako da će vjerojatno otpast sa popisa. I imamo problem sa Livajom, koji isto je tako bolestan, ali ćemo tijekom dana znati točno stvar sa Livajom. I pozvali smo Ivanušeca sa onoga dodatnog popisa na listu. Dakle, to su te stvari koje se desile, koje možemo očekivati. Žao mi je, ali evo, što je tu je, pogotovo zbog Muse koji treba biti s nama prvi put danas tu, ali to je tako u životu. Evo. Čekaju nas 4 utakmice, 3 reprezentacije koje su u elitnoj skupini. Dakle, sigurno kvalitetne, dobre, ono što mi želimo biti dobri, biti konkurentni, isprobati sve igrače koje smo pozvali, a naravno da je nama cilj rezultat, da ga napravimo, da odigramo dobro i da onda nakon te 4 utakmice izvučemo pouke, zaključke i da vidimo što smo napravili. Malo će biti problem što su dečki već 7-8 dana na godišnjem odmoru, sad se vraćaju u reprezentaciju, ali tako je svima, ne samo nama. Evo, ukratko moj uvod, pa vi izvolite s pitanjima.